Evo ovako, reći ću par stvari, pokušat ću biti kratak i jasan koliko god mi to bilo teško. X Jugo X je projekt koji je nastao kao snimateljska vježba na Akademiji dramske umjetnosti i brzo je prerastao u nešto drugo jer sam već neko vrijeme planirao raditi neki malo veći projekt o glazbi, s obzirom da mi je glazba velika inspiracija za sve što radim u životu. Pa tako, osim ovog projekta, sviram bubnjeve u dva benda, Left to Starve i Rules, i radim jedan projekt akustične glazbe, Park Sessions. X Jugo X projekt je koji je prvo trebao biti dugometražni dokumentarni film, kasnije serijal od nekoliko dužih epizoda, a sad je završilo kao serijal od puno više kratkih epizoda. Pokrenuta je crowdfunding kampanja kako bi mogao neke ljude koji sam uključio u cijeli ovaj projekt isplatiti i dati im neki honorar. Većina toga je do it yourself, ja prakticiram takav način rada i vrlo mi je bitno da je cijeli projekt u tom duhu i da ljudi koji rade sa mnom i koje angažiram da razumiju i prakticiraju takav način rada. Ali svi smo uložili neko vrijeme u to i mislim da je bitno da se to zna cijeniti. Puno toga je već snimljeno, napravljeno je nekoliko kratkih epizoda koje su spremne. Svaka epizoda sadržavat će jednu temu, jednu cjelinu, jedan bend ili nešto slično o kojoj će se pričati. Ova crowdfunding kampanja je pokrenuta ne samo zbog neke financijske podrške, nego i zbog toga da daješ meni do znanja da ti kao prijatelj, gledatelj ili netko treći, da te ta tema interesira, da želiš vidjeti više o tome i da želiš da drugi vide o tome, a to mi je zapravo puno važnije od bilo kakve financijske pomoći. Uz sami serijal radim još jedan kratki dokumentarni film radnog naziva X ili X, koji govori o meni i dva frenda, našim odnosima, o životu, punku, straight edge-u i nešto je osobnijeg pristupa. Kako ćeš ti stisnuti? Ja se zovem Pavle, radnog imena Vjetroslav Prdinski, imam 24 godine i straight edge sam zapravo cijeli svoj život, odnosno od trenutka kad sam saznao da tako nešto postoji, što je bilo sa negdje mojih 15 godina. Nikad nisam konzumirao alkohol, drogu, cigarete ili bilo šta takvo jer mi jednostavno to nije bilo niti malo napeto. Nije neka luda straight edge priča, ali jednostavno nikad nisam htio biti dio te kulture i dosta stvari u vezi alkohola, droge i svega toga mi je išlo na živce i samo sam se htio držati po strance. A i nekako sam imao neki nad prema ljudima u srednjoj i osnovnoj školi čak, koji su mi stalno govorili da kad počnem piti da ću biti najgori od svih njih, pa valjda su s vremenom skužili da im takvi komentari nemaju smisla. Prvi X-eve sam se crtao s nekih 18 godina i to mi je baš bilo jako dobro razdoblje. Osjećao sam se dosta dobro u vezi toga, ne zato što se mi smatramo boljima od drugih, to nije nikakva poanta straight edge-a, nego jednostavno je bio neki interesantan osjećaj, bilo mi je super vidjeti na nekom koncertu da je neko s X-evima na rukama i bilo je kao on je straight edge. Čisto iz neke, ne znam objasniti, taj osjećaj nije zadovoljstvo, nego jednostavno mi je bilo drago vidjeti da ima još takvih ljudi. Osjećaš se kao da si neka manjina i jednostavno ti je ok vidjeti da još neki ljudi razmišljaju tako. Imam osjećaj da je danas to dosta drugačije, dosta se toga promijenilo, pogotovo jer radim ovaj projekt i slušam priče iz 2000-ih i 90-ih godina gdje mi sve to zvuči kao da je bilo puno bolje. Ništa, to je to. Nadam se da sam uspio barem nešto vam objasniti. Ako nisam, sve će onako biti napisano na 100 mjesta. Uskoro izlaze prve prave epizode. Pogledaj, poprati, podijeli, podrži projekt, odi na kampanju, pričaj prijateljima o tome, pokreni diskusiju i to je to. Budi svoj, čuvaj se i gledaj dalje.
Snimao sam sad kako se spotka.